kako postajete vlasnici ovoga o čemu smo govorili. Tako da vjerujete. A što to znači vjerovati? To niko pravo ne razumije. Vjerovati znači gledati to što smo govorili kao projekt ispred sebe. Da od sada samo, če se sjetiš, stvorite apsolutno dobar. Mene je htio. Mene daje da živim. Ono će da ja budem sretan. Mene oprašta. Mene štiti. Mene drži za ruku. Mene vodi. Biće dobro. Dakle, to je jedan projekt kojega ti samo gledaju sebi i ne daje nikakve negativne misli. Ne Bog me kaznio, no ja sam grešan. Ne. On prašta. Kad sam grešan, onda to isto kao kad majka vidi da dijete uprljalo se i ruke i lice i košuljicu. Šta majka radi? Opere dijete. A ne da kaže, uperi se ili ću te baciti na dvorište, jel? Prema tome, zar je Bog gori od majke? Joj. Vas treba tući cijeli dan. A onda vi svi zajedno mene. Zašto vam to ne kažem još uvjerljivije? Jer od tog se živi, znate, i to je temelj na kojem sve drugo stoji. To je temelj prekrasan. Kad to imaš ispred sebe, on je samo dobar. Da ti postaješ dobar. Ti više ne možeš ogovarati, ne možeš biti zločest, ne možeš. U svjetlu si, ne vidiš tamo više, samo svjetlo. Onda je to prekrasno. Postaješ novi čovjek. Dakle, to je važno. Ta vizija, gledam te, voliš me, smiješiš mi se. I gledam te, samo si dobar. Ja ti sigurno ne, sve će biti dobro. Sve neoprošno, i još što si dobar. To je prva temeljna istina, dakle, kad se radi o takozvanoj evangelizaciji. To znači ima netko ko se za mene brine i ja ne mogu propasti. To je temelj, to je baza na kojem ja stojim. On je mene želio, htio, volio, on uživa u meni. On se meni divi. Idemo drugu istinu još kratko iznijeti, a to je ova. Isus iz Nazareta. Netko tko je zapravo, onda kad si ti bio u samici zatvoren u svojim grijesima, u svojim negativnostima, u svojoj depresiji, u svojoj bolesti, u svome strahu, u strahu od svega, od konca svijeta, od rata, od neimaštine, od velikog poreza, od novih političara, od ne znam ja, od ovoga, od Boga koji kažnjava, baca u pakao. Kad si bio u strahu, dakle, zatvoren u sebi. Kad si bio možda u nekoj ovisnosti, o seksu, o cigaretama, o psovki, o drogi, o igricama na sreću i tako dalje. Kad si sve to, dakle, bio si rob. Nisi mogao van. I niko te nije mogao osloboditi. Užasno biti ovisnik. A Isus kaže, tko čini grijeh, ovisnik je u grijehu. Rob je grijeha. Prema tome, dakle, tko je Isus? On je neko koji je došao izvana. On je jedini izvana. Jer jedini je bez grijeha. A mi smo svi u grijehu. Mi smo svi u toj zemlji. Mi se svi rađamo iz naših majki i očeva. On je došao na zemlju od Duha Svetoga. I kroz Mariju koja je bila bez grijeha. Začeta. I zato on je jedini bio izvan grijeha u kojoj smo mi. I zato je mogao doći, otvorio vrata i kaže, izađi. I svima vama kaže, izađi. Šta radi crkva katolička kada vas poziva na misu? Šta radi Ivančić kada vas poziva četvrtkom? Samo jedno, izađi čovječe. A vi si, ne znam, će na neko klopiti. Pa ja sam grešna, ja još moram 5 godina biti u samici. Da, 3 dana iza smrti. Kako teško povjerovati, zašto? Jer nisi naučio vjerovati u dobro. Jer grijeh te rani pa boli, onda to ostaje utisnuto u tebe, zapamćeno, memorirano. A dobro zaboraviš, a koliko si dobra doživio. Od djetinjstva, kad si dobro poljao, dobro odspavao, dobro pravilno obukao, pravio se važan, šetao se po svemiru, šetao se po ilici. U nama nešto dobro našao što si trebao kupiti. Joj, kak si sretan bio. Kad ti uspijao ručak, kad si fino nakon ručka oprao sve posuđe, pa nakon prilegao ili se prošetao, još je to dobro. Pa kad si uzeo dijete u naručak, pa uživao u njemu, a dijete u tebi. Zašto se ne sjećaš tih prekrasnih doživljaja? Jesi li ti uopće sposoban doći u parku u Zagrebu pa vidjeti ono cvijeće?
Kako ti ono maše, mačuhica. Pa sve drugo cvijeće koje god nane, da se mi to visipa, pa ne mašu glavicom. I kaže, a ti ništa. Kaže, to je visipa. Onda još, mi smo tako fini, nježni, pa onda uzbereš visipa, pa kaže, to je visipa, pa baciš. Ona kaže, a boli me. Znaš kad bi tebi neko došao, pa te onda otkine glavu, kaže, što ti vidiš. A kad se zagledaš, pa čudiš, pa to je život čovječe, to nije mehanizam, to nije mrtva tvar. To je visibaba. Kao čeka od tebe ljubav, poštovanje, da se nakloniš. Kako to zna Einstein? Duboko se diviti svemu. Kotku ti visibaba. Znate, kad se šećem šumom, da naletim na malu ljubičicu, ma negdje ispod grmića. Ma otkuda ti? Ona mi kaže, a otkud ti? Pa stvoritelj, zar si za mene to stvorio? Da. I baš tu jednu malu skrivenu. Pa kako sam naletio baš na mene? Ste vi svjesni da je život prepun čudesa? I taj Isus dolazi da otvori tvoje prostore. Kaže, ne boj se grijeha, ne boj se pakla. Ja sam ga otvorio. Idi živi čovječe. Idi čini dobro. Se slušaš šta je u četvrtak pričao Ivančić? Jesam. Pa idi ti tako drugima reci. Idi reci svojima doma. Idi reci djeci kojima predaješ, kojima si možda u vrtiću, u školi, gdje. Idi reci starcima ako su u staračkom domu. Idi reci bolesnicima. Reci im radosnu vijest, da su slobodni. Neka vjeruju dobro, u zdravlje. Zdravlje je jače od bolesti. Život je jače od smrti. Reci im. Zato što postoje onaj. Jer dok ne gledate u liječnike, u sebe, u svoju bolest, u ljude, dotle ćete biti zločesti. Če pogledaš samo malo više iznad ljudi. O, stvoritelju. Tad shvaćaš, o, tebe dolazi sve ko kišica. I gledaj kak ste svi ko jaganci. Ja kažem 5 minuta morate šutjeti. Vas, koliko? 500, 600, svi šutite. I pitaj mi, kaže Ivaniću, kako ti to uspiješ? Imam u školi, kaže, 30 đaka pa svi brbljaju. A ti 600 njih i svi ti će. Kako ne bi, prijatelji dragi? Čudesa su na dohvat ruke. Ajmo tu drugu točku apsolvirati, a to znači, nama je poslan netko, dakle nebo nije nepoznato, smrt nije nepoznata, grijeh nije nepoznat, milosrđe, oproštenje nije nepoznato, milosrđe Bože nije nepoznato, to je sve nama poznato, to je Isus iz Nazareta. On je došao. Križevi na našim crkvama pokazuju jasno, križevi na našim oko vrata, na našim lančićima pokazuju, gle, to je on, oslobađa me. Kad se križam, gle, to on mene oslobađa. Ma gdje god sam, dođite k meni umorni opterećeni, žao mi je naroda. Dajte im vijesti, napravi čudo, da se najedeš čovječe, sve će učiniti za tebe. To je ta druga istina, dakle, radosne vijesti. Joj, Isuse, pa ti si moj prijatelj. Pa da. A šta vi radite? Vi dođete u crkvu, pa da svete vode, pa se poškujete, pa malo nakon cuprete, jel? Pa da brže pred kip srca Isusa, pa a Isus kaže, ja nisam kip, a ti opet, grozno. Umjesto da se samo sjetiš, taj kip nije nikakav Isus, apsolutno. No, taj kip te podsjeća, to je kao pisana riječ koja te podsjeća, Bog je ljubav, Isus je ljubav, ljubite, strašno, ali živi Isus, ne taj kip. A mi da još taj kip pomilujemo, pa onda ponesemo malo praha kući. I postajemo pogani. Kip je kateheza, kip je propoved, kip samo to obavještava, pa se ne zaboravi. On je taj. Ajmo opet 5 minuta. Upita ovo drugo, slobodu. Otvorio mi vrata. Nijedan grijeh me ne može spriječiti. Ne. Nijedan čovjek, ne. Moje nebo. Moja budućnost. Ja ću biti zdrav. Ja to hoću. I opet tu viziju. Dakle, prva vizija je bio stvoritelj je temelj svega. A druga vizija, i stvoritelj je najvažniji, bez toga nema niš drugo. A druga vizija, pa on čak poslao svoga sina da me oslobodi. Pa ko mi šta može? I taj sin je u meni. Što opet zatvoriti oči pa odspavati, još 5 minuta. To je druga zadaća koju ćete, dakle, do Uskrsa apsolvirati, vjerujem,
Jer radi se o vama. Ako ćete biti sretni, to je najljepše onaj osjetiti. Ja sam na sigurnom tlu. To je moj projekt. Moram samo to u sebe upiti, jer mene svi drugi negativni, zločesti, bolesni mehanizmi vode i ubijaju. Sad ću da me ovaj mehanizam ljubavi. Treća još točka, dakle, u evangelizaciji, u toj kerigmi. Treća točka. Znate što znači nova evangelizacija ili kerigma ili evangelizacija? To znači posijati biljčicu. Posijati biljčicu. Svaki od vas poput žira, rekao sam 100 puta, u žiru svaki normalan čovjek zna da je hrast. U žiru je hrast. I tko to ne vidi, taj je patnik. I taj nije razuman. I taj jadan čovjek. U svakom žiru je hrast. I radi se samo da li ću žir staviti u čep, tad sam jadan i bolestan i mrtav. Ili ću žir zasijati. Kad ja posijem, tada on raste. I od njega nastaje hrast. Gdje je taj hrast unutra u žiru? Zamislite. To je taj projekt. Ovo što ja vama dajem, to su žirevi. Ali iz toga će propupati veličanstvena vaša djela i sposobnosti i inteligencija, vidjet ćete. Sposobnost zdravlja duha. Sloboda. Dakle, treća točka je ono što trebamo znati, a to je da je Bog poslao treću božansku osobu, Duha Svetoga. Dakle, jedno je stvoritelj svijeta, Otac, od koga je sve, koji je temelj svega. Drugo je Sin, riječ njegova, koja je došla i otvorila nam vrata širom slobode od grijeha i zla i pakla. Treće je poslan Duh Sveti. Zašto? Da učini da mi možemo činiti ono što čini Isus. Jer mi svojom ljudskom dušom ne možemo činiti ono što čini Stvoritelj. I ono što čini Isus koji je Sin Božji. I zato Duh Sveti dolazi, dakle, ja imam novog duha, novu dušu. I dok moja duhovna duša mora biti zdrava, da bih ja bio inteligentan, sposoban, da bih ja mogao kao čovjek biti vrhunski, znanstvenik, umjetnik, radnik, seljak i tako dalje. Dotle Duh Sveti dolazi, ja u smislu Božjem rastao sa Božjom naravi. Ja imam dvije naravi, ljudsku i božansku. Po krštenju sam primio božansku. I taj Duh Sveti u mene ostvaruje tu božansku. Mi krivo činimo, kad hoćemo da nam Duh Sveti da imamo kruha, da imamo malo mlijeka, da pošalje nekog anđela pa da ti kupi crne kave, ili pa malo šećera ti fali. Duh Sveti ne radi ništa drugo u nama, nego ono nadnaravno, božansko u nama razvija, da budemo kao Bog. Nisam ja kao čovjek Bog, nego Duh Sveti mene čini Bogom. Kao što je utjelovio Isusa, da u Marije Isus primio psihofizičku razinu, čovjek postave, a Duh Sveti mu dao da u tom čovjeku Isusu bude božanska velika sila, zato je mogo čini čudesa. I ti to možeš. Si primio Duha Svetoga. Duh Sveti je poslan u srca svih vjernika i on stanuje u našem tijelu kao u hramu, kaže Sveti Pavao. To je treća velika istina. I kad si toga svjestan, da znaš, ti si žir. Čovječe, ti si žir. Duh Sveti je žir, ali tvoja duhovna duša je žir. Zasadi to. Gdje ćeš to zasaditi? Zasadiš čim vjeruješ duboko. Ja mogu biti veći od Svetog Franje, veći od svih svetaca u prošlosti. Veći. Možeš. Samo kad vjeruješ. Jer Duh Sveti tada dobiva od tebe slobodu da te učini takvi. Jer kad ti vjeruješ, ti si posijao žir. I kad uvijek svaki dan se iznova sjetiš, ja imam duha, ja mogu biti veličanstven, velik, silan, ti zapravo zalijevaš taj žir i postaješ velik. Vidim ja na vašim licima, a čuli smo to već, ležate, nemojte se mučiti. Pa nismo povjerovali, pa nećemo ni sad, pa nemojte nas mučiti. Pustite vi nas, ma dobro je nama ovdje, pušćajte mene, znate vi kako onaj prekrasna ona monodrama od Josipa Pejakovića, ovi živote. Na kraju svega, dakle, prekrasna je monodrama, na kraju života kažemo
u zatvoru je bio. Kaže, ajde, kaže, ti si gotovo, kaže, tvoje zatvorske su dani godine prošle, moraš izaći. Kuda izaći, kaže? Idi u slobodu. Ma kako slobodu? Ovdje moja sloboda, kaže. Mam ja to, kaže, krov nad glavom, nema šta obući i povesti. Puštaj ti mene, ja ću ostati ovdje. Čovječe, nemaš ostati u zatvoru, gotovo je, kaže. Kazna ti je izdržana. Ma puštaj ti mene, kaže, ma dobro meni ovdje, kaže. Je za tuku, kaže. Ma tuku one koji ne volja, kaže, ma ja bi tuku. I time ono drama završava. Oj živote, kakav si, takav si moj, si moj. Strašna važnost. Svi mi govorim, pušćaj ti nas ovdje veličas. Nemoj ti, ko ćemo mi sad, ako Franjo, ako ovaj, ako onaj. Pušćaj ti, dobro je nama ovdje. Mi pojedemo, popijemo i nek Bog dadne još koju godini su bit će dobro. Umjesto da umremo 80, to ne bude 81. Ja, kad dođe 81. veličanstveno, ćete mi izmoliti još jednu, pa ja. I onda, opet umreti. Doćete još jednu, nećemo više. Aj gore. Ajmo napraviti jedan rez u svome životu. Ajmo slomiti okove. Ajmo otvoriti vrata i reći, ne, sad ću vjerovati, sad ću do Uskrsa ja gledati. Pa zamisli, u meni je sam Bog. To je Duh Sveti. Duh Sveti je zapravo onaj hrast u meni, a ja sam žir. I ja mogu izrasti. Taj Duh Sveti želi u meni izrasti u božanski velikog čovjeka. Mi to zovemo sveci. Ste razumjeli šta? Joj, bit ću sretan ako jeste. Biću neizmjerno sretan. To je evangelizacija. I onda imate još zadnju točku evangelizacije, a to je život vječan. Zadnja točka je jako važna. Da gledate uvijek iznad svojih patnji, iznad svoje starosti, iznad svega zla i tako. Da gledate iznad, da gledate, a život je vječan. Ja tamo idem. Moja domovina ispred mene. Ovo nije domovina. Ja idem. Izdržat ću. Ono što kaže Frankl u svojoj logoterapiji. Kad ti imaš zašto živjeti, da ćeš moći podnijeti svaki kako. Da ne znam kako patiš, ako znaš zašto je to, lako ćeš podnijeti. Imaš operaciju, ovo ti je, uništen ti je brak, dijete ti je ovisno, užas te uhvatio, ljudi te napadaju, došao novi rat, kuga došao na svijet. Ako gledaš tamo, sve ćeš pobijediti. Iznad gledati. Samo malo iznad. Kaže jedan njemački pjesnik. Samo se popneš na vrh gorja, kaže, već je sve drugačije. Već se iznad grada, iznad ovih malih, sitnih zadjevica i muka koje te muče. Već je drugačije. Prekrasno. Slomite okove. Shvatite, ja znam kamo idem. Što će biti dobro kad se gore sastarimo, što ću ja vas zaprkavati gore. Reći, pa sam lijepo govorio. Ovo ćete reći, ajde, vi ste vi vjerovali. Strogo smo. Ali vi vjerujete? A? Ovo nekako mi slabašno. Braćo, ako je išta sigurno, onda je to sigurno. Onda je to sigurno. Dakle, 4 su žira koje sam vam dao. Prvi je stvoritelj je naš otac i ludo čezne za tobom i drži to uvijek za ruku, uvijek za ruku, nikad od tebe nije rastavljen. To je temelj na kojem ti možeš živjeti, on je samo dobar, od njega dolazi samo dobro, od nas da dolazi zlo. I drugo, njegov sin je poslan da nas oslobodi od toga zla, od bolesti, od patnji, od muka, od ratova. Dolazi, pušta nas iz zatvora, otvorio vrata i sad možeš ići. Treće, u nama kao u žiru je jedan hrast, zove se Duh Sveti. On je sposoban da ja izrastem u veličanstvenog čovjeka. I četvrto, ovaj život na zemlji je putovanje, stalno putujemo svaku sekundu. Ja znam kako idem. I ovo što je dobro tamo. Vidjet ćete kako je tamo dobro. Jel mi vjerujete? Da. Dobro, neki su glasno rekli. Ajmo ostati dakle minutu, 2 samo da učvrstimo ovo, jer vrlo je važno ponoviti sebi 10 puta, da, ja znam kamo idem. Duh Sveti u meni. Isto otvorio vrata. Otac nebeski uvijek od mene. Samo dobro će biti. I što vidite da jednostavno vaša utroba i cijelo biće osjeća neku milinu. Zdravlje, sve se mijenja, čovječe, krv postaje zdrava, mozak postaje zdrava, sve.
Samo od toga što si sjeo pod sunce pravde u ljepoti zapravo novog života koji stvoritelj daje. Ajde, uđite u to. Te 4 točke, to je nova evangelizacija. To su temelji. Na temelju toga onda možeš dalje graditi i crkvu i sakramente i sve drugo i molitvu. Hvala profesoru Ivančiću što nam je dao žirenje. Vama hvala što je nećete staviti u džep ni u ladicu, nego u srce lijepo zakopati i zalijevati. Zalijevati znači svaki dan podsjećati se. Podsjećati znači biti svjestan. Samo si posvijestiti. Aha, stvoritelj, Isus oslobađa, Duh Sveti već i veliki. Znam kamo ide. Evo. Ćete osjetiti kako vama struji nešto toliko toplo, drago. Da ćete reći, joj, prejako je ta ljepota.